Lijep pozdrav svim nazočnima. Prije vječkog pitanja želio bih da svi zajedno iskažemo počast čovjeku koji je obnašao najveće dužnosti kako u državi BiH, Federaciji, Županiji HNŽ, te dao nemjerljiv doprinos poslijeratnom razvoju općine Čapljine i nadasve svom rodnom Trebižatu. Zamolio bih vas... Sve vas iskreno pozivam da ustanemo i minutom šutnje odamo počast gospodinu Draganu Vrankiću. Ne možete, gospodine Vasilj, to tražiti. Lijepo sam rekao, znači ovaj dio je predviđen za vijećničko pitanje. Izvolite postaviti vijećničko pitanje. Bog mu podario spokoj duši i smiraj u njegovom naručju. Sram vas bilo. Gospodine Previšiću, vi niste, gospodine Vasilj, oprostite, kršite Poslovnik, nemate se pravo tako ponašati. Vas, gospodine Previšiću, opominjem, nemate pravo snimati sjednicu. To ste valjda bili nazočni do sada i vidjeli. Mogu li ja nastaviti? Gospodine Vasilj, možete kad se budete ponašali u skladu sa pravilnikom i statutom ove institucije. Ja bih vas zamolio da to više ne radite i ponašajte se kako treba. Ja nemam stvarno na ovo šta komentirati, osim što sam rekao, sram vas bilo. Vi niste ti da dijelite moralne neke odlike drugih ljudi. Kolega Previšiću, i vas ću zamoliti, pošto je ovo trebala biti malo svečarskija sjednica, na plan B ćemo preći. Vijećko pitanje postavit ću ovaj put gospodinu Vidiću. Na parceli koja se vodi u katastarskoj općini Dretelj pod rednim brojem 1286/44 u samo korito rijeke Neretve već su skoro završeni građevni radovi izgradnje objekta, a užurbano se radi na elektrifikaciji objekta kao i provođenju javne rasvjete do navedenog objekta. Napominjem, objekat izgrađen na pašnjaku 5. klase. Kako je ranije bilo riječi o ovoj parceli koja se vodi na vama, osobno ovim putem vas pitam kao i nadležne gradske službe. Imate li za navedenu gradnju urednu urbanističku suglasnost kao i građevnu dozvolu? Ostavljam otvorenu varijantu da je netko uzurpirao vaše zemljište i da građevina nije vaša, to jest da pojma nemate o tome. Molim vas da mi odgovorite usmeno kao i pismenom obliku kako nalaže statut i poslovnik o radu općinskog, to jest gradskog vijeća Čapljina. Hvala lijepo.